obukla. Kozmo Drogerija na svojoj internetskoj stranici organizirala mini izbor ljepote te je svojim fanovima prepustila da izaberu ljepoticu koja će krasiti naslovnicu travanjskog kataloga. Mi smo tu danas ime Kozma i ime ministra Bitija, gospodina Borisa Čavline, koji je s nama ostvario jednu suradnju na našem projektu Lice naslovnice. Čini se kako je odabir bio pun pogodak, jer je novo lice Kozma prisutno oduševila pojavom, iako je tek zakoračila u modni svijet. Prije sam već radila neke fotografije za svoj book, ali ovo je prvo nešto što će izaći u javnost. Iva se bez razmišljanja prepustila vještim rukama make-up artista Borisa Čavline, koji je dodatno naglasio njezinu ljepotu. Make-upom sam oduševljena, frizura je postojana. Boris je Ivani, ali i svim Hrvaticama odijelio i nekoliko savjeta. Trendovi postoje. Međutim, ja vjerujem da svaka žena mora izgraditi svoj osobni stil. I nemojmo zaboraviti ono što je Coco Chanel rekla. Stil nikad ne izlazi iz mode. A da bi stil bio potpun, važan je i make-up. Pa bez nekih stvari ne treba ići nikamo. Korektor, puder, maskara, gloss, via.